Bez informatičke pismenosti danas je teško zamisliti život. Računari su postali dio naše svakodnevnice, kao i vrijeme koje provedemo na internetu. Sve to mnogo košta i često nismo ni svjesni koliko bi jedan računar značio socijalno ugroženim porodicama. Upravo to su prepoznali mladi iz omladinske organizacije Naša stvar iz Teslića, te su uz pomoć donacija obezbijedili 21 računar koji su danas uručili socijalno ugroženim porodicama. Za akciju smo se odlučili kako bi njihovim porodicama na izvjestan način pomogli i to i djeci olakšali učenje odrastanje doniranjem personalnih računara. Putem interneta i društvenih mreža obratili smo se našim sugrađanima za pomoć i prijatno smo iznenađeni njihovim odzivom, posebno omladine kojima se ovim putem zahvaljujemo. Ipak najveću zahvalnost dugujemo Unikredit banci AD Banja Luka i njihovoj radnici, a našoj sugrađanki Tanji Jordanov, koji su nam donirali 10 računara. Znači, dio računara smo već podijelili na terenu, a dio ćemo uručiti danas. Porodice koje su danas dobile računare ističu da će im ova donacija mnogo značiti, jer zbog teške ekonomske situacije u kojoj žive, računare za njih predstavljaju luksuz. Pa djece najviše značiti za školu, onda igrice boli. I kako je situacija bila do sada? Ma nisu imali. Teška je situacija baš. Dio, reci mi, šta najviše voliš ti rad na računaru? Igra se. Iglice. I sad imamo interneta. Ali treba tražiti, a teško tražiti onaj internet. I volio bi znači da imaš internet? Pa volio bi. A kako ti se sviđa ovaj računar sad što si dobio? Pa dobar je. Iz Udruženja za pomoć djeci s posebnim potrebama ističu da oni već godinama imaju odličnu saradnju sa omladinskom organizacijom Naša stvar. Drago im je da mladi ljudi imaju sluha za probleme koji muče ovu kategoriju stanovništva. Prepoznati pojedinca, porodicu ili neku grupu ljudi koja je u stanju zdravstvene, socijalne ili neke druge potrebe od strane mladih ljudi, kao što mi to osjetimo ovdje danas od ovih ljudi, mislim da je velika stvar. Grad koji ima takvu omladinu, a kažem, to nisu samo ovi ljudi koji su ovdje danas sa nama, ja ih svakodnevno susrećem jako mnogo, može reći da je uspješan grad i ja mislim da ova nacija sa takvim mladim ljudima zaista ima nadu. Članovi omladinske organizacije Naša stvar još jednom su pokazali da svoje ideje uz mnogo truda i zalaganja mogu sprovesti u djelo. Ističu da je ovo samo jedna od njihovih redovnih akcija kojih će u narednom periodu biti još više.